Zastupnički dom Federalnog parlamenta usvojio je nacrt dopuna Kaznenog zakona Federacije koji predviđa uvođenje kućnog zatvora s elektronskim nadzorom nad osobama osuđenim na kaznu do godinu dana i onima puštenim na uvjetni dopust. Također je usvojen i prijedlog zakona o zdravstvenoj zaštiti. Težište prijedloga zakona o zdravstvenoj zaštiti Federacije BiH je na pravima pacijenata, kako bi osigurali zdravstvenu zaštitu na najvišem nivou. Ustanove koje do sad nisu postojale uvodimo u ovom zakonu, to je ambulanta porodične medicine, palijativna njega, mentalno zdravlje u zajednici, kao i dijaliza, mogućnost dijaliznih postupaka u domu zdravlja i bolnicama. Porast nezaposlenosti uslovljava i nedostatak novca u fondu zdravstvenog osiguranja. Mislim da to u ovom trenutku nije dovoljno i da ćemo imati mnogih problema, prije svega u sferi prava pacijenata, sve dotle dok se ne donese novi zakon o zdravstvenom osiguranju. Novim zakonom zdravstvenim radnicima dozvoljeno je obavljanje privatne prakse kao dopunske djelatnosti ako direktor javne ustanove u kojoj je zaposlen potpiše ugovor s njim. Mi smo u diskusiji na odboru bili podijeljeni. Da li dozvoliti dopunsku djelatnost ili je ukinuti? S obzirom da postoji zakon o radu koji je dozvoljava, onda je zaključak bio da se dozvoli dopunska djelatnost, ali da odobrenje za rad u dopunskoj djelatnosti daje upravni odbor ustanove u kojoj je ljekar zaposlen. Osnovni paket prava na zdravstvenu zaštitu ovim je propisan i za neosigurane osobe, što uključuje i liječenje od tuberkuloze.